iz poslanice probi svetog Augustina biskupa. Ništa nećeš naći što nije sadržano u gospodnjoj molitvi. Tko na primjer kaže proslavi se među svim narodima kao što si proslaven među nama i neka se tvoji proroci pokažu pravednima što drugo kaže nego sveti se ime tvoje. Tko kaže Bože obnovi nas, razvedi lice svoje i spasi nas, što drugo kaže nego dođi kraljestvo tvoje? Tko kaže korake moje upravljaj da nikakva opačina ne ovlada mnome, što drugo kaže nego budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Tko kaže ne daj mi siromaštva ni bogatstva, što drugo kaže nego kruh naš svakdanji i daj nam danas. Tko kaže spomeni se gospodina Davida i sve revnosti njegove ili gospodine ako to učinih, ako je nepravda na rukama mojim ako zlom uzvratih prijatelju što drugo kaže nego otpusti nama duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim tko kaže izbavi me od dušmanina bože moj zaštiti me od mojih protivnika što drugo kaže nego izbavi nas od zla ako pogledaš sve riječi svetih molitava smatram da nećeš naći ništa što nije uključeno i sadržano u toj gospodnjoj molitvi. Za to je slobodno u molitvi ovim ili onim ričima isto reći, ali ne smije biti slobodno nešto drugo reći. Bez sumnje, to treba moliti i za nas i za naše i za nepoznate i za same neprijatelje. Premda jedan moli za ovo, a drugi za ono, dušeno raspoloženje molitelja nastaje ili se povećava ovisno od blizine ili daljine potrebe. Smatram da si poučen ne samo kako ćeš moliti, nego i što ćeš moliti, i to ne od mene, nego od onoga koji se u danas poučava. Treba moliti i tražiti od gospodina Boga blaženi život. Što je blaženo? Razni, razno misle. Ali zašto bismo se mi povodili za raznim mišljenjima? Kratko i istinito stoji u Božjem pismu, blago narodu kojemu je gospodin Bog da budemo u tom narodu i da bi uspjeli njega promatrati i s njim zauvijek živjeti, svrha je naloga, ljubavi iz čistog srca, dobre savjesti i iskrene vjere. Dobra savjest ima nadu u spomenutim trima vrlinama. Vjera, nada i ljubav vode molitelja prema Bogu, to jest onoga koji vjeruje, nada se, želi i razmišlja o onome što traži od gospodina u gospodnjoj molitvi.